Kristofora piramide visočke, kažu da su čuda svijeta, velike rijeke Indije, a nijedno čudo nije bilo davno onome, kad je stari uparkirao u bašću. Sofija se zaplašila, uredista slika i spitaš, stara kuća mala bašća, i na njoj jugo 45. Ali meni je u glavi, uredista slika i spitaš, stara kuća mala bašća, i jugo 45. Unosili u hitnu, onome da mjeseci za sebe i reče, Bože kako neki mogu gore, a ja ću ga i na more. Poslije toga je pao u nesvijest, više nije mogao čuti kako se još dugo na nebo. Ponovo se